Danas je nastavljen generalni štrajk prosvjetnih radnika u Srednjobosanskom kantonu. Održan je sastanak direktora osnovnih škola i kantonalne ministrice obrazovanja Grete Kune. Zaključeno je da predstavnici škola trebaju sudjelovati u pregovorima sindikata i kantonalne vlade, prosvjetni radnici moraju boraviti u školama puno radno vrijeme i žurno se moraju sprovesti zaključci Skupštine Srednjobosanskog kantona, te da 8 milijuna maraka bude ravnomjerno raspoređeno na sve proračunske korisnike. Ministrica je naglasila da je kantonalna skupština uz proračun usvojila i zaključak da će, ukoliko u ovoj godini bude povećanje plaća za proračunske korisnike, njime biti obuhvaćeni prosvjetni radnici, te da je štrajk neutemeljen.